Poštovani gledalci, veliki pozdrav. Današnji dan je u većini područja starog kontinenta protekao umjereno oblačnom i kišovitom vremenu. Najviše sunčanih intervala je bilo u gradovima južnih i zapadnih dijelova Europe, a na sjeveru je registrovan i slab snijeg. Oblačno i sunčano vrijeme je danas registrovano u našoj zemlji. Krajem dana je došlo do naglog pada temperature zraka. Tokom noći se očekuju padavine. Promjenjivo vrijeme i sutra očekuje veći dio Europe. Najobilnije kišne padavine se očekuju u gradovima istočnih i centralnih dijelova. Na istoku se osim kiše očekuje i slab snijeg. Temperatura zraka će biti niža u odnosu na dane iza nas. U našu zemlju donosi pogoršanje vremenskih prilika. Očekuje nas pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a u višim područjima sa susnježicom ili snijegom. U cijeloj zemlji će uglavnom biti dosta hladnije. Nešto više padavina će biti u Hercegovini, gdje su uz kišu mogući i pljuskovi sa grmljavinom. Međutim, krajem dana se u cijeloj zemlji očekuje prestanak padavina. Jutarnja